Mi smo do sada naručili 5 milijuna i 905.000 doza cjepiva. I to 1 milijun doza od Pfizera i BioNTech-a, dakle ovoga proizvođača koji je prvi dobio odobrenje Europske agencije za lijekove. 2 milijuna i 705 tisuća doza od proizvođača AstraZeneca. Zašto od njih toliko puno? Zato što su prije nekoliko mjeseci oni prema svom istraživanju bili poodmakli najviše i u tom trenutku se očekivalo da će baš njihovo cjepivo biti prvo. 900 tisuća doza cjepiva od proizvođača Johnson & Johnson, 1 milijun doza od proizvođača Moderna i Lonza, dakle Moderna je prema sadašnjim informacijama druga na redu da dobije odobrenje Europske agencije za lijekove, to bi se trebalo dogoditi početkom siječnja, te 300 tisuća doza cjepiva CureVac. Kad se to sve skupa zbroji, 5 milijuna 905 tisuća doza za hrvatske građane. Dva temeljna načela, cjepivo će biti besplatno i primat će se, to je ljudi će se cjepiti, na dobrovoljnoj osnovi. 5 milijuna 905 tisuća doza besplatno i na dobrovoljnoj osnovi. To su po meni tri najvažnije poruke da javnost ima na umu. Mi ćemo, naravno, plan cijepljenja napraviti koordinirano, istodobno, simultano, dostupno u svim hrvatskim županijama. Vodit ćemo se načelom pravednosti, solidarnosti i nužne skrbi za one koji su među nama najugroženiji. A to su oni koji su zbog svoje dobi ili zbog vrste aktivnosti, posla koje obavljaju ili zbog teških oblika bolesti koje imaju, oni kojima je cjepivo potrebno najprije.